Vladina odluka o prijenosu 29% dionica Croatia osiguranja i 10,66% dionica JANAF-a u umirovljenički fond zaoštrila je odnose i s najvažnijim HDZ-ovim koalicijskim partnerom HSS-om. Josipa Friščića, predsjednika HSS-a, naljutilo je što je tako važna odluka donesena, a da se o njoj nije raspravljalo na sastanku koalicijskih partnera. Vladina odluka jako je iznenadila HDZ-ova koalicijskog partnera. Nismo imali sastanak koalicije na tu temu i nismo znali. Na sjednicama užeg kabineta sudjeluju svi članovi vlade, dakle svi potpredsjednici i ministri, naravno, i tako 2 potpredsjednika Hrvatske seljačke stranke. Ministar Božidar Pankretić u četvrtak je bio u Poljskoj, ali drugi HSS-ov ministar Damir Bajs bio je na sjednici vlade i za prijenos dionica morao je znati. Jutros je stajao upravo iza Friščića dok se ovaj pred novinarima opravdavao kako ništa nisu znali. Ako netko ima prigovore na neku odluku prije sjednice vlade, traži dodatna usuglašavanja. No to se, kaže Đuro Popijač, ovaj put nije dogodilo. I na sjednici užeg kabineta i na samoj vladi ovaj prijedlog je prihvaćen jednoglasno, dakle i od svih članova koalicije, pa tako i Hrvatske seljačke stranke. Stoga je Friščićevo čuđenje pomalo čudno, a uzrok može biti pokušaj predizbornog odmicanja od HDZ-a s kojim je vladao cijeli mandat. Ja vjerujem da će se voditi računa da ovaj sektor po nama zasigurno hrvatsko, što bi rekli obiteljsko srebro, ostane u našim rukama, da sutra ne govorimo o JANAF-u kao što danas govorimo o INI. I predsjednik HSLS-a Darinko Kosor, nakon što je u Zadru predstavio Dražena Budišu kao nositelja njihove liste u 9. izbornoj jedinici, našao je vremena za ovu vruću temu. Pa JANAF je krvotok Hrvatske. Ko prodaje svoj krvotok? Jučer smo čuli poruke sa sabora HDZ-a da treba čuvati Hrvatsku, pa neka čuvaju tako da ne prodaju JANAF i Croatia osiguranje. I dok vlada tvrdi da se dionice samo prenose u umirovljeničkom fondu, oporba u to ne vjeruje i očekuje njihovu prodaju. No, za ove političke prijepore vladina odluka o prijenosu 29% dionica Croatia osiguranja u umirovljenički fond zapele za oko i HANFA-i. Naime, prema zakonu o preuzimanju trgovačkih društava, svatko tko stekne 25% plus 1 dionicu neke tvrtke mora dati javnu ponudu za preuzimanje i svih ostalih dionica te tvrtke. U ovom slučaju to su sve ostale dionice Croatia osiguranja koje vrijede više od 1 milijardu kuna. O tome smo dobili i potvrdu iz HANFA-e. S tim u vezi u četvrtak smo obavijestili upravu umirovljeničkog fonda i ravnatelja Agencije za upravljanje državnom imovinom da svaki prijenos veći od 25% dionica podrazumijeva ponudu za preuzimanje, kazali su nam u HANFA-i.